Šuti ili neka tvoje riječi vrijede više od šutnji. Školujte djecu i neće biti potrebno kažnjavati muškarce. U ljutnji se trebamo suzdržati i od govora i od djela. Nije slobodan čovjek koji sam sebi ne može zapovijedati. Budite zadovoljni time što radite i pustite drugi da govori o vama što želi. Ne reci malo u mnogo riječi, nego mnogo u nekoliko. Najstarije, najkraće riječi, da i ne, one su te koje zahtijevaju najviše razmišljanja. Ne sudi o svojoj veličini po sjeni na zalasku sunca. Čovjek nikada nije tako velik kao kada je na koljenima da pomogne djetetu. Šutnja je bolja od besmislenih riječi. Ne jurite za srećom, ona je uvijek u vama. Biti jednako ravnodušan prema hvaljenju i kuđenju. Misao je ideja u prolazu. Radije odaberi da budeš jakog duha nego jakog tijela. Briga nas treba navesti na djelovanje, a ne na depresiju. Uvijek biraj put koji izgleda najbolji. Zlato provjeravamo vatrom, ženu zlatom, a muškarca ženom. Svemu treba pronaći mjeru. Ne troši srce na tugu i bol. Čovjek je mjerilo svih stvari. Temeljito naučena mudrost nikada se ne zaboravlja. Sve dok čovjek nastavlja da uništava niže oblike života, dotli neće biti zdrav ili u miru. Sve dok ljudi masakriraju životinje, dotli će se ubijati međusobno. Suzdrži se činiti sve ono što privlači zavist. Uvijek misli na to da je umrijeti zajednička sudbina svima. Ako nešto želiš uraditi pameću, onda o tome i razmišljaj noću. Ne može se reći onoliko mudrosti koliko se može prešutjeti gluposti. Zar da čovjek moga uma jede leševe? Kamen je zamrznuta muzika. Ne osvrći se kada odlaziš. Razum je besmrtan, sve ostalo je smrtno. Sol rađaju najčišći roditelji, sunce i more. Iznad svega, poštuj sebe. Budale i tvrdoglavi bogate advokate. Čim su zakoni potrebni ljudima, oni više nisu sposobni za slobodu. Bolji je udarac prijatelja nego poljubac neprijatelja. Trebali biste činiti velike stvari, a ne obećavati ih. Sposobnost i potreba stanuju jedna pored drugi. Vrijeme je duša ovog svijeta. Kao istina, zabluda ima svoje ljubitelje. Teško je hodati u isto vrijeme mnogim stazama života. Ljutnja počinje u ludosti, a završava u pokajanju. Broj vlada svemirom.
Budala se poznaje po govoru, a mudar po šutnji. Nikada ne vjeruj prijatelju koji loše govori o svojim drugovima. Pijanstvo je vježba u ludilu. Kloni se javnih puteva, hodaj stazama koje se ne posjećuju. Većini muškaraca i žena, rođenjem ili prirodom, nedostaju sredstva za napredovanje u bogatstvu i moći, ali imaju sposobnost napredovanja u znanju. Sve je broj. Bolje je šutjeti nego raspravljati s neznalicama. Osoba koja je zarobljena svojim strastima ne može biti slobodna. Velika znanost sretnog života je živjeti samo u sadašnjosti. Ako ne možeš imati vjernog prijatelja, budi sam sebi prijatelj. Sabranost je snaga duše, jer ona čuva njen razum nepomućen strašću.